Punih 27 godina tvrtka Altpro proizvodi signalno-sigurnosne sustave za željeznicu. Koliko su u tome uspješni, govori činjenica da su stvorili tehnologiju kojom se upravlja monorail vlakovima. Ovo je baš za novu liniju koja se radi u Kairu. To mi isporučujemo u suradnji s najvećom svjetskom tvrtkom Bombardier. Znači, monorail je tehnologija, oni koji su putovali po svijetu, to u Europi nema, to su vlakovi na visokim betonskim stupovima koji ovako futuristički kao iz filmova voze. Ovih ormara će ići samo na ovu kairsku željeznicu preko 100 komada. Oni upravljaju detektorima brzine, vremena, smjera i lokacije. Plod je to 10-godišnjeg rada i suradnje s najvećim svjetskim tvrtkama. Tvrtka Altpro je trenutno jedini proizvođač detektora za monorail vlakove na svijetu. Po njihovim zahtjevima mi smo to izradili i ovo je sada praktički naše vlasništvo, inovativni proizvod koji se koristi ne samo u ovom projektu u Egiptu, nego i u Americi i u Kini. Ovo je budućnost prijevoza. Vlak nema strojovođu, a u kineskom gradu Wuhu detektori su na željeznici godinu dana. Tu su vam naši detektori. Oni su vam na ovoj pruzi. A da sve funkcionira kao po špagi, zadatak je Hrvoja Mikovića. U Altpro radi 4 godine. Stručno usavršavanje za njega je prijeko potrebno. Bilo je tu mnoštvo internih edukacija i vanjskih edukacija koje su bile potrebne da bi zapravo ovakav jedan uređaj se i mogao ispitati dovoljno kvalitetno. Razvili su i program mentorstva. U tvrtki je zaposleno 180 radnika. Kolege sa puno više radnog iskustva, znači tu pričamo o 40-50 godina radnog iskustva, koji svoje znanje prenose na mlade kolege. Prosjek godina nam je negdje oko 34-35 u cijeloj tvrtci, s tim da jako puno zapošljavamo sa fakulteta. Ulaganje u znanje s jedne strane i proizvodnja visoko kvalitetnih proizvoda s druge ključ su uspjeha. Mi proizvodimo sustave za automatsko zaustavljanje vlakova. Evo sad smo prije 2 tjedna dobili narudžbu za 42 vlaka za Veliku Britaniju i to od najveće svjetske tvrtke Stadler iz Švicarske, što mislim da je veliki uspjeh. Druga je niša ta senzorske tehnologije. Tu nas ima 3 tvrtke na svijetu koje rade elektroničke senzore za detekciju željezničkih kotača, a mi smo sada na neki način u toj širini u kojoj smo krenuli specijalizirajući se, možda smo najdalje otišli. Dokaz tomu je i izvoz u 51 zemlju diljem svijeta. Da budu korak ispred konkurencije, uvelike im pomaže novac iz europskih fondova. Zahvaljujući njemu odradili su već 10-ak projekata. Među njima i nabavu komore za klimomehanička ispitivanja, jedine na jugoistoku Europe. Prvenstveno nama služi u razvojnim aktivnostima za testiranje rada uređaja u ekstremnim vremenskim uvjetima i za simuliranje rada uređaja na terenu te umjetno starenje uređaja. Ona je nabavljena putem EU fondova iz jednog od naših projekata koji je sada već završio i evo ga, sve što vidite u ovoj prostoriji je vrijedilo preko 3 milijuna kuna. Još jedan veliki projekt je ispred njih. Najveći trenutno naš projekt se tiče razvojne aktivnosti za novi brojač osovina i novi senzor koji će biti nešto potpuno novo na tržištu i nadamo se da ćemo biti prvi od svih naših konkurenata koji će takav tip proizvoda izbaciti na tržište. Iako im je promijenila način poslovanja, korona kriza je otvorila i nova tržišta. I samo iz Kine smo dobili za 2 grada tramvaje, narudžbe za naše senzore i opremu, u jednom gradu metro i još jedan monorail. To je samo dokaz da smo dobro reagirali u krizi, da smo osigurali sad jednu punu zaposlenost, ne samo za ovu godinu, nego za i druge. Iskoristili smo tu priliku što je možda, mi smo mali, mi lakše komuniciramo, svugdje imamo partnere i agente. Partneri u proizvodnji su i mi brojne naše tvrtke, tako da sve što stvore gotovo je potpuno hrvatskih ruku djelo.